Prije 130 godina, kada je podnožje talijanskih Alpi bio siromašan kraj, a Slavonija bogato austro-ugarsko ladanje, preci Željka Manarina migrirali su iz ovih krajeva u okolicu Pakraca. Dolazimo, svi potičemo iz Ploštine. To je jedno selo pokraj 13 km od Pakraca i selo je nastanjeno većinom talijanskim stanovništvom. Naši preci su odavde doselili 1882. iz ovih krajeva, Beluno, tu kod Alpa, odselili su u Ploštinu. Na Željka smo naišli neočekivano. U Ponte nelle Alpi zaputili smo se jer je ta mala općina od 8.500 ljudi uvela vjerojatno najbolji sustav gospodarenja otpadom u cijeloj Europi. From 20% of recycling. 2007. kada smo reciklirali 20% svog otpada, danas smo došli do toga da recikliramo 90%. Svako kućanstvo dobilo je najmanje 4, a ona najrevnija i do 6 različitih kanti za razvrstavanje stakla, plastike, organskog otpada, ulja i nerazgradivog smeća. For the family today, they are paying, we might say the lower. Obitelji danas plaćaju vjerojatno najjeftiniji odvoz otpada u cijeloj sjevernoj Italiji. Imamo vrlo precizan sustav izračuna za naplatu. Sve ove kante opremljene su elektronskim čipovima uz pomoć kojih točno znamo koje kućanstvo reciklira koju količinu. U Hrvatskoj bi novi model zbrinjavanja otpada mogao biti višestruko skuplji nego do sad, upozoravaju iz nekih lokalnih sredina. Poskupljenja će doista biti, unatoč dvosmislenim najavama iz Ministarstva okoliša. Hrvatska danas zapravo svoj sustav temelji na besplatnom ili vrlo jeftinom odlaganju otpada doslovno na prvoj livadi uz svoj grad ili općinu. Takav sustav zapravo u EU ne postoji i otpad će prije odlaganja trebati obrađivati. U budućnosti bi građani Hrvatske trebali plaćati samo onaj dio otpada koji neće biti recikliran, a cijena bi se trebala određivati prema količini otpada koji se ne sprovede u reciklažu. Zato je u interesu građana da ta količina bude što manja, kao što je to slučaj u sjevernoj Italiji. Pa ovaj novi model je, mogu reći, zaista da se uštedi, jer recimo prije, kad se sakupljao otpad, ako smo trošili, ne znam, 300 eura za sakupljanje otpada, koliko nas je koštalo godišnje, sad je to spalo za maltene polovicu. Sad plaćamo oko 150-160 eura godišnje. Željko nije jedini povratnik na pradjedovinu. Ima ih u okolici još 300-tinjak. Njihova priča doima se kao sama suština europske ideje. Priča je to o prostoru u kojem se narodi i kulture slobodno kreću, prenose znanja i istovremeno osjećaju kod kuće u tako raznolikim krajevima. Pošto smo povezani sa gradovima Pakracom i Lipikom, potječemo svi iz tih krajeva, uspjeli smo povezati i naše gradonačelnike koji su bili tu u 7. mjesecu na prezentaciji što se tiče sakupljanja ovog otpada. Manarin se s obitelji i danas rado vraća u svoju Slavoniju. Nekoć davno ljudi su se selili u takve daljine da se više nikad ne vrate. Kad gledamo ove ljude danas, učini se da su Lipik i Pakrac tu negdje iza brda i da onda nije tako teško pomoći im da opet budu kao nekad, krajevi napretka i blagostanja.